Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, na onome svijetu doista pravi gubitnik jeste onaj koji upropastio sebe i svoju porodicu. Makar imao i najviše što ima na svijetu, na ovome svijetu. Makar i najviše zaradio. Ali kaže, na onome svijetu upropastio sebe i porodicu. Šta uradiš kad upropastiš? Prvo, nećeš gledati Allaha subhanahu wa ta'ala. Upropastio sebe, nećeš vidjeti Allahovo lice. Težiš ovdje, juriš, voliš Allaha, spominješ, radiš. Međutim, prevario te dunjaluk, prevarilo te imetak, prevarilo te djeca. Nećeš vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Prevarilo te dunjaluk, nećeš imati hurije na onome svijetu. Prevario te dunjaluk, nećeš biti zajedno sa svojom porodicom na onom svijetu. Prevario te dunjaluk, onoga koji je u potpunosti prevaren, uništit će sebe, otići će u džehennem.